Neki možda već znaju, to je onako za sada najbolje čuvana tajna spiritualnog <laughs> društva, odnosno okruženja u nas, ali evo, sad će postati malo manje tajna. Ukratko, od, 20, od 15. do 28. na rijeci Mrežnici, odnosno u Gradiću, se ocetu Zvećaj, pored Karlovca, održat će se prvi regionalni festival magije i svjesnosti koji se zove Magma Festival 2023. To ono gleda otprilike ovako. <laughs> Uz rijeku i potočiće i to će se održati festival svjesnosti o kojem ćemo sad nešto malo ispričat. E, vjerojatno ćete se sad prije što opće krenem dalje zapitati ono, ok, sve to lijepo izgleda, ali da li se u ovoj rijeci može kupat? Ne samo da se možete kupati, nego možete čak i pit. To vam je sve skupa jako blizu Zagrebu. Znači, od Zagreba do ove tu lokacije imate autom cirka sat vremena, možda i manje, od Karlovca desetak, petnaest minuta. Tako da evo, znači, na ovom lokalitetu će se održati festival svjesnosti. Kaže tekst. Magma. Festival magije, šamanizma, tantre, svjetnosti, utjelovljenja i manifestiranja. Uroni u divlju prirodu i probudi magmu tekuću vatru transformacije. Preko 30 predavača, izvođača, umjetnika i iscjelitelja prvi puta okupljeni zajedno na ovom prostoru kako bi manifestirali i rasplamsali vatru transformacije. Šest dana bit ćete zajedno uronjeni u divlju prirodu, odnosno bit ćemo, kao što ćete uskoro vidjeti, i njegovati vlastiti unutarnji plamen svjesnosti i strasti prema životu. A sada vam ja ispričam šta se tu stvarno događa. Priti mać stvarovanje sljedeća. Dođete na lokaciju, gore navedenu, bogu prikazanu, <laughs> ovo je jedno 150 metara od mjesta gdje se održava festival. Znači, dođete na ovu lokaciju i donesete svoj šator. I u cijenu ulaznice riješen vam je prostor za kampiranje, tri veganska i sirova obroka. Znači, ako ste vegan, sve možete jest, a ako idete na sirovo, onda će dobar dio hrane biti sirov. I imate brdo sadržaja. A, koncept vam je ovakav znači svaki dan nakon doručka održava se zajednički jutarnji program gdje će vam se predstaviti učitelji predavači i programi i nakon toga birate šta želite prisustvovati bit će razne radionice ceremonije predavanja tri prije ručka i tri poslije ručka Tri su šatora, znači neke stvari će ići paralelno, možete izabrati ono što vam zbilja, s čime najviše rezonirate. I nakon večere je zajednički večernji program sa raznim umjetnicima i sve se to događa na hrvatskom jeziku, čisto da napomenemo da ne biste mislili možda da je to nekakav internacionalni festival. Uh, mala napomena, ako vam je ovo sa kampiranjem ono, uh, niste baš... Postoji određena količina mjesta na, u hotelčićima i sobicama koje se nalaze blizu, jako blizu, tipa par minuta autom od ovog lokaliteta, ali u tom slučaju se javite organizatoru šta prije zato što je broj mjesta u tom smještaju dosta ograničen. Ovo je sve skupa prilično ekskluzivno. Znači, mi sad kad kažemo festival, vi vjerojatno zamišljate ogroman stage sa tisućama ljudi ovo vam je za 150 do 200 ljudi. tako da, zapravo kad kažemo bit ćemo svi zajedno uronjeni u vruću magmu transformacije, to znači i to sve i predavači, i voditelji, i iscjelitelji skupa sa posjetiteljima, malo ono, družimo se, kupamo se, jedemo, pijemo, plešemo itd. i tako dalje. I općenito ovaj festivalski koncept gdje imate... Uh, tri paralelna sadržaja ili tako nešto, vam je zapravo puno zanimljiviji nego što se na prvi pogled čini. Prvo što vam naravno i samim odmah padne na pamet je da ćete tamo upoznat istomišljenike, susret ćete nove prijatelje, to je naravno očito. E, ali zanimljiva stvar sa ovakvim situacijama gdje vi šest dana stavite istomišljenike na hrpu i odvojite ih od ostatka svijeta, je u tome što se dogodi nekakav balon realnosti, nazovemo to tako. Postane vam najnormalnije da nekoga upoznate ono, zato što eto, to tu se kupa skupa s vama i onda ono nakon što razmijenite par generalija, deset minuta kasnije pričate o svojim životnim iskustvima, nadama, traumama, snovima, To <laughs> da ne bi ispričao ni rođenom bratu, zato što bi ti rekao da si lud, pogotovo na mistična iskustva. Znaš, ja sam bio na takvoj i takvoj ceremoniji i desilo mi se to, to, to i to. Ono što je možda malo manje očito je su, a opet spada u benefite festivala odnosno ovakvih zatvorenih grupa u malo izoliranoj sredini. Pazite, ovo, ovo je genijalno. Znači, zapravo ste blizu civilizaciji. Imate 15 minuta autom do Karlovca, imate to, možda sat vremena do Zagreba, a s druge strane, jednom kad se nađete na ovoj lokaciji, kao da ostatak svijeta ne postoji. Ne. E, dobra stvar je zapravo što vam se pruži prilika da je isprobate nekakve nove stvari malo proširite svoje perspektive i horizonte evo na primjer Anton kojeg ću sad uskoro najaviti će voditi šumske terapije i sada vam ja kažem dođite u nedjelju u 11 sati negdje na neku rijeku pored Karlovca i ćemo, radit ćemo šumsku terapiju vi biste rekli ono, a je pa da to zanimljivo zvuči ali znaš Treba se digni, treba voziti sat vremena, ko zna će to biti dobro, pa šta je to, pa daj reci mi nešto. A ovako kad je to već tu, neko ti kaže, ono, ako ste za šumsku terapiju, krećemo za sat vremena ili za pola sata sa te lokacije, a ja kažeš, a poke, što imam za izgubiti, znači ja? to bude super. To je vrsta hodajuće meditacije gdje onda još po putu malo se divite prirodi, zastanete tu i tamo, a, pogled, malo uberete koji cvjetić ili tako, pa ga i pojedete, naravno. <laughs> Neki od tih cvjetića su ljekoviti, što voditelj jako dobro zna. I još jedna zanimljiva stvar sa ovim festivalskim konceptom je što se dogodi takozvani mastermind. To ste vjerojatno čuli ako ste, ako ste ikad u... Čak i u korporativnim okruženjima se to preferira kad dovedete na hrpu nekolicinu ljudi koji imaju nešto zajedničko, imaju neku zajedničku temu, imaju neki zajednički, pa neću reći zadatak, ali pogledu istu točku. A opet sa svako od njih donese neku svoju ekspertizu. Jedan je bolničar, druga je ne znam, odgajateljica u vrtiću, treći je web dizajner, četvrti je knjigovođa i tako dalje svako od njih na bilo koju ideju koja se pojavi doda nešto malo svog i onda se dogodi jedan vrlo zanimljiv sinergijski koncept. E sad, ko će vas zabavljati u tih šest dana? Nastupaju između ostalog. Sanja Ines, odnosno Supernaturalsi, moja malenkost, bit će tamo Anton Rudan, kojeg vjerojatno znate, barem vi koji živite u Hrvatskoj, on je poznat po onoj televizijskoj emisiji Lovac na bilje, prije toga je imao prilog šumski kuhar koji je išao u nekom jutarnjem programu. Tako da čovjek je ono profesionalni kuhar i zaljubljenik u biljke i s njim je uvijek zabavno šetat po šumi jer svako malo nešto ubere i onda nakon, toga složi salatu koja bude izvrsna. dolazi i Kristijan Husarek koji se bavi pa recimo balkanskom magijom, nazovimo to tako. Onda doktorica Diana Kaurin koja je on iz Beograda. Uh, onda Kaja Tamara Sertić, ona će voditi nekakve plesne terapije, veliki kirtan meštar Tarana, hrana će biti vrhunska i hrana vam je uključena u cijelu. Znači, zapravo, ako nećete htjeti nekakve ekstra individualne tretmane, vi zapravo dođete tamo i ne morate ekstra potrošiti ništa. Uh, kampiranje vam je uključeno u cijenu, samo donesite svoj šator i opremu za spavanje, hrana vam je uključena u cijenu, svi su sadržaji uključeni u cijenu, sve, ono paket, kupanje uključeno u cijenu, sunčanje uključeno u cijenu. Na festivalu će kuhat poznata veganska i rov šefica Ivana Rukavina, a za samoniklo bilje na tanjurima brine se šumski kuhar anton rudan lovac na bilje odnosno šumski kuhar u blizini se nalazi izvor pitke vode pa ćete tijekom festivala moći pititi i uživati u izvorskoj vodi a oni koji baš ne vjeruju u divlje izvore mogu dobiti flaširanu vodu na šanku i tako dalje sve skupa eto bit će vrlo zanimljivo ovakvih stvari baš nema pogotovo nema kod nas i ono što bih htio naglasiti, nije ovo velika brojka ljudi. Ne pričamo sad ovdje o tisuću ljudi, onda ćete se vi izgubiti u masi. Ovo vam je cirka 150 ljudi u kampiranju i možda još 50 po sobama, apartmančićima okolo. dvjesto 200, 200 ljudi, to, to će biti tu negdje. I eto, nekako ćemo stvoriti neku svoju paralelnu realnost. Za sva pitanja navratite na website sajt festivala, to www.magma-festival.com ili pitanja šaljete na info at magma-festival.com. Eto, pa se možda vidimo. <laughs>